Nogometaši pulskog prvoligaša NK Istre 1961 sutra na Drozini dočekuju svog starog rivala NK Rijeku. Na krilima pozitivnih rezultata u nastavku prvenstva, Puljani će tražiti priliku za nove bodove u borbi za opstanak. Trener Puljana Fausto Budičin na online konferenciji za medije istaknuo je da je kvaliteta Rijeke poznata te da imaju dobru tradiciju nastupa na Drozini gdje igraju kao kod kuće. Ne žele oni sebi dozvoliti luksus da kiksu dvije utakmice za redom, tako da će biti maksimalno motivirani i željni isprati gorčinu poraza koji su osjetili na gostovanju u Varaždinu. Što se nas tiče, dobro smo, ajmo reći, psihološkom momentu, imamo dva pozitivna rezultata iz prve dvije utakmice. Nažalost, imamo svaku utakmicu imamo određenih problema sa sastavljanjem sastava, odnosno momčadi. Ti problemi su, kaže Budičin, iz utakmice u utakmicu sve veći, pa tako sutra neće moći računati na Galileu, Tomaševića, Blagojevića, Vuka, Navara, Fuentesa i Lisicu koji imaju koronu, dok će Guzina i Paez biti spremni tek za pola sata. Tako će priliku dobiti igrači iz drugog plana koji će imati šansu izboriti se za više nastupa u prvoj momčadi. I koji će igrači pokušati negativan niz koji imamo protiv Rijeke na domaćem terenu, jer ipak je to derbi, to puno znači našim navijačima, puno znači nama, puno znači svim u klubu i želimo stvari pozitivan rezultat. Na konferenciji za medije sportski direktor Dario Dabac predstavio novog igrača u redovima zeleno-žutih Josipa Šutala, koji je do lipnja došao na posudbu iz Dinama. Mislim da ispunjava sve uvjete, kao što smo rekli, da ćemo dopeljati igrača koji će činiti razliku, koji je jednako dobar, ako li ne i bolji od naših. I mislim da smo jako zadovoljni što ga imamo u kadru i na raspolaganju. Prije svega htio bih se zahvaliti na ukazanom povjerenju klubu i nadam se da će opravdati njihova očekivanja kao i svoja sa dobrim igrama i mislim da ćemo sve dobro slagati ovu polusezonu. U pulskom klubu ističu kako imaju problema viška igrača na jednim te manjak na drugim pozicijama, te da zvučnih pojačanja u prijelaznom roku nije bilo zbog korona krize i nedostatka novca kod španjolskih vlasnika. Sportski direktor kazuje da se privodi kraju transfer krilnog napadača iz Ajaksa, te da će do 15. veljače sve biti poznato. Sutrašnja utakmica između NK Istre 1961 i Rijeke igra se na Drozini s početkom u 15 sati bez gledatelja, a vodit će sudac Ivan Vučković iz Zagreba.